Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite vijesti Dubrovačke televizije. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. U Dubrovačkoj katedrali je održano središnje misno slavlje. Pa duhovno je, vas da najpotrebniji život. Ako nemate to, ja mislim da nemate ni živote. Dok Dubrovčani slave, turisti neinformirani o današnjem blagdanu Velike Gospe. Ne. Bojim se da ne znam. Ne. Ne. Žao mi je, stvarno ne znam. Ne, ne znam. Rezultati gotovo jednaki kao i prošlih godina. Prenatrpanost gostiju s kruzera svedena na minimum. Rezultati ove sezone su otprilike na nivou lanske, odnosno nešto malo gore, otprilike oko 5% prometa je gore, s time da su kruzeri na razini lanske godine. Danas se obilježava najveći i najstariji Marijin blagdan Velika Gospa. Središnje misno slavlje održano je u Dubrovačkoj katedrali, a veliki broj vjernika zajednički je uputio molitvu, prvenstveno onu za mir. Velika Gospa štuje se od 5. stoljeća kada su se crkve počele češće graditi, a Dubrovačka katedrala spada u red najstarijih katedrala na Mediteranu. Ona seže u 8. možda je 9. nekako sigurnije stoljeće, ali svakako jedna od najstarijih. I posvećena je uznesenju Marijinu kao i ostalih 7 hrvatskih katedrala. Povodom Velike Gospe Don Stanko podsjeća vjernike na značaj Marije, koju, kako kaže, nikako ne bismo smjeli zamišljati kao uzvišenu gospođu. Ona je žena, ona je čovjek i to je za sve nas ohrabrenje da možemo kao mali ljudi, kao skromni ljudi, ako slijedimo njezin primjer, evo postići ono što je cilj svakog kršćana, to znači doći u potpuno zajedništvo s Bogom. Veliki broj vjernika pohrlio je u katedralu na misno slavlje, a s nama su rado podijelili svoje shvaćanje blagdana. Meni znači najviše u životu momu. Majka Božja, Isus Sin, njezin Otac Nebeski, Duh Sveti, oni mene vodu, nosu, držu. I ja sam presretna. Gospa je zaštitnica Hrvatske, tako da veliki broj svetišta u Hrvatskoj govori o tome da je ipak Gospa nešto za Hrvate više nego što je možda u drugim zemljama. Nekakva tradicija, vjera. U teška vremena nije teško pronaći razlog i motiv za molitvu. Pa za mir, osobni mir, obiteljski mir i mir u društvu. Da mu momu jednomu narodu da pomogne da budemo vjerni i pobožni. Inače nam ne može Bog pomoći, nego vjerni i pobožni. I da pametno i pobožno i da budemo milosrdni prema svakomu. Pa uvijek za zdravlje svih, naročito moje mlađe generacije cijele. Kad si zdrav, sve ti je dobro, je li tako? Pa duhovno je, vas da najpotrebniji život. Ako nemate to, ja mislim da nemate ni živote. To je moje mišljenje od kad sam bio mladić do sada uvijek. Ovako kad je Velika Gospa, ako imam vremena, pođem na misu, ako nema, opet zahvalim Bogu što je tako. Spomenimo i kako se za mjesec dana oltar vraća na svoje mjesto u Dubrovačkoj katedrali, te će poprimiti novi izgled i zasjeti novim sjajem. Blagdan Velike Gospe posebno se svečano obilježava u župi Velike Gospe u Rožatu. Vjernici katoličke vjeroispovijesti danas slave blagdan Velike Gospe kojim se svetkuje uznesenje Blažene Djevice Marije. Ipak, posebno slavlje u Rožatu. Zato što je to župna festa, ova naša je župa starovinska, zahvaljujući benediktincima koji su bili tamo negdje se računa 11. 12. stoljeće, a mi smo Franjevci, nasljednici benediktinaca. Obično smo te poznate njihove samostane mi naslijedili duž naše jadranske obale. Promišljanja vjernika na ovaj blagdan dio su tisućljetne tradicije. Pa vjera u uskrsnuće. Dakle, Marija koja je rodila riječ Božju Isusa Krista, bilo je dostojno i to je dogma proglašeno, to vjeruju i pravoslavni katolici, Marija je dušom i tijelom uznesena na nebo. To je od 4. stoljeća i nepokolebljivo ljudi vjeruju to bez daljnjega, da je bilo dostojno da majka, ona koja je Boga rodila, bude ta da bude uznesena dušom i tijelom. Mi vjerujemo dakle. Proslava blagdana u Rožatu započela jutarnjom misom kojom su se odazvali mnogobrojni vjernici, ne samo iz ove župe. Uznesene na nebo,
koju slavimo, hvalimo, molimo joj se. Kako ga vi provodite? Lijepo, obiteljski, u krugu obitelji. Za mene to znači nešto, za našu župu ovdje živimo, to je naša majka, naša matica gori. Došla sam jutro sranije, danas je cijeli dom festa, to je uzvišeno. Pa na Velike Gospe je blagdan kad se zapravo osjetimo onoga što naša vjera u stvari predstavlja, to je da ćemo jednog dana uz ono uznesenje duše doživjeti tjelesno uskrsnuće, i to ono čemu danas na misli posebno bilo riječi i što nam je posebno na zaista prihvatljiv i lijep način obrazložio naš frajilija koji je dvije godine bio misionar. Provodim ga s obitelji, evo, danas su malo bliže nego što to inače bude, i nadamo se da će tako biti i svim ostalim obiteljima u našoj župi i u Hrvatskoj. U Hrvatskoj je dugovječna tradicija štovanja Blažene Djevice Marije, a u teškim vremenima i nevoljama narod ju je molio za pomoć. Pouzdajući se u njezin nebeski zagovor, častili su je zahvalnosti kao kraljicu Hrvata. Uoči parlamentarnih izbora, koji će se održati 11. rujna, u vikendu za nama predane su izborne liste. Više donosimo u informativnom bloku kolegice Marte Vukadin. Državno izborno povjerenstvo za prijevremene parlamentarne izbore, koji će se održati 11. rujna, zaprimilo je više listi nego u studenom prošle godine. Do subote u ponoć, kada je istekao rok za kandidiranje, povjerenstvo je predano 177 listi, 11 više nego u studenom, kada ih je bilo 166. Najviše listi prijavljeno za prvu izbornu jedinicu, njih 19, a najmanje za devetu, 12. O novom 9. sazivu Hrvatskog sabora odlučuje se u nedjelju 11. rujna. Bira se 151 zastupnik, 140 u 10 jedinica u Hrvatskoj, 3 bira dijaspora, a 8 pripadnici manjina u posebnoj 12. jedinici koju čini cijela Hrvatska. Potpredsjednica DIP-a Vesna Fabijančić-Križanić rekla je kako su prošli izbori stajali oko 171 milijun kuna, te da su se obratili vladi sa zahtjevom da vodi računa o osiguranju tih troškova, jer nisu bili planirani u proračunu. Hrvatski kampovi nadoknadili su u srpnju i prvom tjednu kolovo za pad noćenja iz lipnja, a premda nemaju puno prostora za veća povećanja prometa s obzirom na raspoložive kapacitete, ipak očekuju da će ova godina ukupno biti nešto bolje nego prošla, poručuju iz Kampik udruženja Hrvatske, stoji na službenim stranicama Ministarstva turizma. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju o kućnim ljubimcima Veterinarska ordinacija. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Iako se Velika Gospa štuje diljem svijeta kroz brojne procesije i festivale, za razliku od Dubrovčana, turisti blagdan ne doživljavaju na isti način. Iako je Dubrovnik jedna od vodećih destinacija na svjetskim turističkim servisima, turisti koji dolaze nisu detaljno informirani o gradu, odnosno blagdanima koji se ovdje svetkuju, pa tako na pitanje o tome što se danas slavi jednoglasno odgovaraju. Ne. Bojim se da ne znam. Ne. Ne. Žao mi je, stvarno ne znam. Ne, ne znam. Izrazito veliki broj turista u gradu djelomično je uzrokovan i produženim vikendom. Dok je u Hrvatskoj uobičajena praksa spajanje vikenda s blagdanom, u svijetu to nije uvijek tako. Imamo u Engleskoj nešto slično, zovemo to danima kad ne rade banke. Ne, nemamo ništa takvo doma. Pa ponekad produžimo vikende, imamo takvih 5 do 6 u godini. Da, imamo doma često produžene vikende, no ovo nije jedan od njih. Iako ne znaju koji je blagdan, turisti su dan iskoristili za razgledavanje, a oduševljenje gradom nisu krili. Prelijepo je i Dubrovnik, i Ston, i otok Mljet. Planiramo ići i u Cavtat. Apsolutno je fantastičan grad. Idemo na Korčulu uskoro, a ovdje smo tek jučer stigli i za sad nam se jako sviđa. Dolazimo sa sjevera Engleske i ovdje smo došli kruzerom, pa ostajemo samo jedan dan. Ovo je jedno od najljepših mjesta koje sam ikad vidjela. Nevjerojatno je. Iz Londona sam, a Dubrovnik mi se jako sviđa i definitivno ću se vratiti. Čuli smo puno o Dubrovniku i ratu tijekom 90-ih i željeli smo vidjeti grad. Puno putujemo i vidjeli smo dosta mjesta, ali ovaj grad fascinantan, divan je za turiste i preporučit ću ga svim prijateljima u Engleskoj. U blagdanu Velike Gospe čini se svatko uživa na svoj način. Udarni dio sezone praktički je za nama, no u Luci Gruž nema odmora. U portu se svakodnevno izmjenjuju brodovi od redovnih linija preko jahti do malih i velikih kruzera.
Uhodanosti i postojanosti poslovanja Gruške luke najbolje svjedoče ovo sezonski rezultati. Rezultati ove sezone su otprilike na nivou lanske, odnosno nešto malo gore, otprilike oko 5% prometa je gore, s time da su kruzeri na razini lanske godine. Linijski ovi brodovi su u opadanju, jedina linija koja je u pozitivna i koja je svakodnevno puna je linija Dubrovnik-Split-Katamaran-Krilo-Star. Ove godine još jedan katamaran redovito uplovljava u našu luku. Ove godine imamo i Novalju, novi katamaran koji je Jadrolinija uvela na liniji Dubrovnik-Bol. Što se tiče toga je poboljšanje nego lanske godine. Ipak nisu svi brojevi tako pozitivni. Italija je u padu, Talijana nešto manje nego lani. Promet odvija se jednolično, tako reći. Udarni dani su nam četvrtak, petak, subota, vikendi. Četvrtak kada je home port, tad imamo u luci otprilike oko 7-8 tisuća putnika, ali ti su putnici raspoređeni. Putnici sa svih strana svijeta stižu u našu luku. Jedni idu na brod, drugi su sa njega sišli, dok se oni treći ne mogu odlučiti je li plovidba baš za njih. Došli smo prije nekih sat vremena, ostajemo 10 dana, nadamo se na otocima i očekujemo kako će biti veoma zabavno. Ja sam tek došao, ići ću brodom u 6 ili u 4.5. Moram kupiti kartu, a ne znam gdje. Očekujem od Mljeta prekrasan otok i krajobraz. Da, ljudi su ovdje veoma prijateljski nastrojeni. Lijepo mjesto za prošetat po luci. Plavo nebo, plavo more. Divno. Nismo bili na brodu, ali smo išli autobusom u Mostar i proveli noć u Kotoru, a sad idemo u Grčku. Došli smo noćnim trajektom iz Barija, Jadrolinijom. Nisam bila još na otocima, ali luka je divna. Uživali smo u šetnji okolo, gledajući restorane i uživajući u pogledu i prekrasnim plažama. Dovezli smo se skroz iz Monaka. Prešli smo cijelu obalu i evo nas u Dubrovniku. Večeras idemo brodom za Bari, pa natrag doma. Veliki broj putnika na određenim linijama ponekad zna stvoriti privremene prividne gužve za vrijeme ukrcaja, to jest iskrcaja na brod, ali išli oni na trajekt, kruzer ili neko drugo plovilo, turisti Dubrovačku luku gotovo uvijek napuštaju sa smješkom. U Festivalskoj palači predstavljena je druga dramska premijera ovogodišnjih ljetnih igara, Otelo Williama Shakespearea u režiji Ivice Boban i u izvedbi Festivalskog dramskog ansambla. Kako je to čest uzus u hrvatskoj kulturi i dijelu javnosti, i ova izvedba nazvana je prigodničarskom, što u ljetnim igrama oštro odbacuju. Dakako, to je potpuno u krivu, jer svatko ko od vas, pogotovo koji ste, vidite mnoga lica koja redovito prate program Dubrovačkih ljetnih igara, mogli ste vidjeti da smo Shakespeareu bili odani na mnogim mjestima, u mnogim trenucima, pa i u glazbenom programu. Redateljica pod čijom paskom je impresivna glumačka ekipa vezana je za Otela, ali i za Lovrinac. Prva moja suradnja i rad na Lovrincu, jedan od prvih, je bio Otelo, gdje sam kao studentica bila ciparska žena i isto tako radila koreografiju u Slaviju. Glavni glumac svjestan je težine Otela. Odgovornost prema tome živome, o čemu sam malo prije govorio, pa i odgovornost prema kolegama s kojima sam surađivao na ovoj predstavi, da ne kažem mlađim kolegama, me obavezala na jednu vrstu odgovornosti koju sam dosta ozbiljno shvatio. Izazov igranja uloge složen je iz više razloga. I to mi je uz Shakespearea, Lovrinac i Dubrovnik najveći izazov i najveći motivator u ovoj predstavi, naravno uz suradnju sa našom profesoricom, svima nam je bila profesor. Strašno. Dođe to. Ali ja sam nadišao jedan nivo pa se obraćam njoj na ti i tu sam, mislim, puno prosperirao. Druga dramska premijera održat će se u subotu 20. kolovoza s početkom u 21 sati 30 minuta. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti Dubrovačke televizije. Ostanite i dalje uz naš program, slijedi detaljna vremenska prognoza. Do sutra, srdačan pozdrav!